Sedamdeset i pet. Seti Nešto obrazložiti jedan. Begruneno nua en. Zašto ne dolazite? Vrfor kommer du ikkje? Vrijeme je tako loše. Vare er ašo doli. Ne dolazim jer je vrijeme tako loše. Jaj kommer ikke, for i vare er så dårlig. Zašto on ne dolazi? Hvorfor kommer han ikke? On nije pozvan. Han er ikke On ne dolazi, jer nije pozvan. Han kommer ikke fordi han ikke er invitert. Hvorfor kommer du ikke? Jeg har ikke tid. Jeg kommer ikke fordi jeg ikke har tid. Hvorfor blir du ikke? Moram još raditi. Jeg mo jobbe. Ne ostajem jer moram još raditi. Jaj kan ikke bli. Jeg må jobbe. Zašto već odlazite? Hvorfor går du no? Umoran, umorna sam. Jajar er tret. Odlazim jer sam umoran, umorna. Ja går fordi ja jer tret. Zašto već odlazite? Hvorfor kjører du nå? Već je kasno. Det er sent. Odlazim zato jer je već kasno. Jeg kjører fordi det er sent.